su Hrvatsku svrstali među uglavnom neslobodne države svijeta. Od ukupno 161 države, Hrvatska je na 109. mjestu, dok su u Europi od Hrvatske lošije plasirane samo BiH, Rusija, Ukrajina i Bjelorusija. Hrvatskoj ekonomiji najviše se predbacuje slaba zaštita vlasničkih prava, nezgrapno i korumpirano sudstvo, visok udio države u ekonomiji i potrošnji, te neprijateljstvo prema stranim investicijama. Ovi poražavajući rezultati u Hrvatskoj su gotovo jednoglasno odbačeni, pogotovo od vlada i sindikata. Stručna javnost i poduzetnici bili su nešto tiši u kritici, ali i uz njihov šoto voće prevladava ocjena kako ovo istraživanje ne oslikava pravo stanje stvari, te se dovodi u pitanje ne samo njegova metodologija, nego i ideološki neprihvatljiva polazišta. Treba li u ovome istraživanju sve odbaciti ili u njemu ima i ocjena koje su točne i prijedloga koji su korisni? Komu bi u interesu moglo biti da Hrvatsku rangira tako nisko, a da recimo isto tako tranzicijsku Estoniju stavi na visoko 5. europsko mjesto, čak 32 mjesta iznad Hrvatske? Ukratko, je li Hrvatska raj za odmor, a pakao za biznis? Večeras razgovaramo s našim gostima. Ministar financija, gospodin Ivan Šuker, nalazi se u svom uredu u Ministarstvu financija. Dobro večer, gospodine Šuker. Dobro večer vama i gledateljima. U riječkom studiju HTV-a je gospođa Nataša Srdoć. Gospođa Srdoć je predsjednica Instituta Adriatic, koji je i predstavio istraživanje o ekonomskim slobodama, o kojem večeras razgovaramo. Dobro večer, gospođa Srdoć. Dobro večer, Dubravko iz riječkog studija. U Hrvatskoj gospodarskoj komori je predsjednik te institucije, gospodin Adam Vidošević. Dobro večer i vama. Dobro večer. A s nama u studiju je predsjednik nezavisnih hrvatskih sindikata, gospodin Krešimir Sever. Dobro večer vama, gospodine Sever. Dobro večer. Idemo najprije na samo istraživanje koje je pobudilo stvarno veliki interes i velike negativne, uglavnom, odjeke u Hrvatskoj. Gospođo Srdoć, Hrvatska je u samo godinu dana s 55. mjesta i ocjene uglavnom slobodna pala na 109. mjesto s ocjenom uglavnom neslobodna. Je li samo riječ o metodologiji koja je promijenjena ili se to stvarno toliko drastično pogoršalo to stanje? Ovako, riječ je o obojemu. Naime, stanje se u Hrvatskoj pogoršalo za nekih 0,9% u odnosu na prošlu godinu. Međutim, stanje u drugim zemljama se bitno popravilo. To znači da ono što je Šuker, vidimo iz medija, pitao što se to trebalo dogoditi u Hrvatskoj da se Hrvatska spustila za 54 mjesta, odgovor je ništa se nije dogodilo. I baš zbog toga Hrvatska je tako drastično pala, jer se sve zemlje ocjenjuju u odnosu na druge zemlje. Znači, relativno u odnosu na druge zemlje, 159 zemalja, Hrvatska na 107. mjestu. Činjenica je da se metodologija isto tako izmijenila i da se prešlo sa bodovanja od 1 do 5 na jednu novu klasifikaciju, odnosno ocjenjivanje od 0 do 100, gdje 100%, tako je, u postocima, gdje 100% predstavlja idealnu slobodu. To znači da su u stvari se u tih 100% od ljestvice 5 na 100 može puno preciznije ocijeniti svaka i mala promjena bilo koje politike, ekonomske politike, porezne politike, politike zapošljavanja i drugih politika koje zapravo utječu na ekonomsku slobodu, i to se može bitno bolje ocijeniti na toj ljestvici od 0 do 100 i zbog toga je između ostaloga Hrvatska pala na 107. mjesto od 159 zemalja. Dobro, samo još pitanje malo oko metode. Percepcija, činjenice, oboje, ukratko samo. Ovako, 7 kategorija, znači 7 faktora su ocijenjeni na osnovu kvantitativnih metoda. To znači da postoji točno određena formula na osnovu kojih se izračunala ocjena za svaku zemlju i u odnosu na druge zemlje. Znači, ocjene su relativne, sve su zemlje ocjenjivale na isti način. To znači da nema govora o tome da ova studija nije ispravna, odnosno da moramo u nju sumnjati. 3 kategorije su ocijenjene više na jednoj kvalitetnoj bazi, gdje se zapravo opisno ocjenjuje sloboda ulaganja, sloboda financijska sloboda i vlasnička prava. Međutim, budući da se istim ocjenama ocjenjuju sve zemlje, to znači da u stvari je Hrvatska na pravom mjestu. Znači da Hrvatska dosta zaostaje od drugih zemalja, pogotovo od drugih tranzicijskih zemalja. Vaše izlaganje, gospodin Sever, najprije pa gospodin